Dragi svi, u ovim posebnim izvanrednim okolnostima prvenstveno moramo razmišljati o zdravlju svih nas, ali isto tako moramo razmišljati o nastavku života i gospodarskog poslovanja naše zajednice. U situaciji gdje je Stožer civilne zaštite donio odluku da su svi poslodavci obvezni svoje radnike poslati da rade od kuće, gdje to postoji mogućnost, pozivam vas da u takvoj situaciji pogledate online seminar o radu od kuće i o radu u izvanrednim okolnostima. Dragi kolege HR-ovci, dragi kolege menadžeri, našli smo se u situaciji kada više nego ikad trebamo brinuti o našim ljudima i tome kako se osjećaju. Budimo u tome zajedno, budimo ljudi, surađujmo, motivirajmo ljude i vodimo ih i u ovim novonastalim uvjetima, a kako bi i dalje postizali rezultate koje smo si zacrtali. Više detalja o tome kako motivirati ljude i kako organizirati poslovanje u novonastaloj situaciji možete dobiti na seminaru Uloga HR menadžera i menadžmenta u uvjetima nastalim pojavom koronavirusa.